Što je imunitet na tumor? Tumorski imunitet je odgovor imunološkog sustava na tumore, abnormalni stanični rast koji nastaje u tijelu. Postoje neki znanstveni dokazi koji podupiru teorije da tijelo ima neki prirodni tumorski imunitet, ovisno o tipu zahvaćenog tumora, budući da neki tumori mogu spontano nazadovati bez liječenja. Proučavanje načina na koji imunološki sustav stupa u interakciju s tumorima važan je aspekt razvoja odgovarajućeg liječenja tumora, uključujući tretmane osmišljene za poboljšanje imunološkog odgovora kako bi se učinkovitije borili protiv tumora iznutra. Iz perspektive imunologa, problem s tumorima je njihov sastav. Tumori se sastoje od prirodnih stanica koje rastu izvan kontrole. Imunološki sustav je osmišljen kako bi ignorirao stanice iz tijela, a tijekom sazrijevanja imunoloških stanica, stanice koje ciljaju vlastita tkiva obično su uništene, iako obično ima preživjelih. Kao rezultat toga, kada su imunološke stanice izložene tumorima, većina ih ne reagira, jer ne vide ništa abnormalno. Nekolicina stanica koje to čine nisu dovoljno brojne da bi ubile tumor. Istraživači su identificirali brojne tumorske antigene, kemikalije pronađene na površini tumora s mogućnošću interakcije s imunološkim sustavom. Tumorska imunost temelji se na reakciji na te antigene i cilja tumor na uništenje. Tumori s antigenima koje tijelo prepoznaje kao štetno, bit će napadnuti od strane imunološkog sustava, iako ih možda neće moći potpuno uništiti. U drugim slučajevima, imunološki odgovor je vrlo učinkovit i komad malignog rasta je uništen prije nego što se razvije u potpuni tumor. Imunitet se postiže na više različitih načina, uključujući izloženost antigenima, kao što se vidi s cijepljenjem, gdje se male količine antigena uvode u tijelo kako bi se imunološki sustav naučio prepoznati. U slučaju tumorske imunosti, primarno područje interesa su noći normalni antigeni izraženi u suvišku na tumoru. Podučavanje imunološkog sustava za razlikovanje zdravih tjelesnih stanica i kancerogenih stanica može biti moguće ako stanice imunog sustava postanu ciljane stanice koje su prekomjerno ekspresionirane. Još jedno područje istraživanja u području tumorske imunosti bila je mogućnost korištenja lijekova za označavanje stanica s prekomjernom ekspresijom. Oznake imunološkog sustava identificiraju kao opasne i napadaju pridružene stanice, razbijajući tumor. To zahtjeva uspješnu dijagnozu i tipizaciju tumora, po mogućnosti u ranim stadijima, prije nego što ima priliku postati vrlo invazivna.